Ništa se ne događa slučajno. U Čileu ugledni vjernik je dijelio Novi zavjet prolaznicima. Jedan od njih uzme ponuđenu knjigu, prelista je i iskida s velikom ljutnjom. Vjetar je odnio listove do jedne prodavačice bombona. Ona je bila sretna što je dobila tako lijep papir za zamatanje. Jedan prolaznik je bio iznenađen kad je uzeo bombone zamotane u tiskani list papira. Pročitao ga je. Vratio se prodavačici i kupio sve bombone koji su tako zamotani. Složio je listove i dobio evanđelje po Ivanu. Na zadnjem listu bila je adresa gdje se može nabaviti Biblija. Odmah ju je naručio. Redovito čitajući riječ Božju, saznao je sve o Bogu i njegovoj ljubavi prema ljudima. U Isusu Kristu je prepoznao svoga spasitelja. Počeo je moliti. Potražio je svećenika koji ga je pripravio za primanje svetih sakramenata. U znak zahvalnosti Bogu, on se posvetio širenju riječi Božje kao istinski misionar. Gospodine, zahvaljujem ti za razum. On je divan dar tvoje ljubavi. Njime mogu istraživati istinu, shvatiti mnoge povezanosti u svijetu, koristiti se dobrima i snagom prirode i živjeti smislenim životom. Njime mogu i tebe naći. Zahvaljujem ti za sve radosti koje razumom smijem kušati, za sve lijepo u pjesništvu i glazbi, za svu istinu koja ispunja moj život, za sve dobro koje sam učinio, za svaku riječ koju si mi objavio, za svaku težnju u mojoj nutrini po kojoj si meni govorio. Zahvaljujem ti što si istina, cilj i ispunjenje moga života. Paul Hašek. Gospa kraljica mira nas u poruci od 2. siječnja 2015. godine poziva. Draga djeco, ovdje sam među vama kao majka koja vam želi pomoći da spoznate istinu. Dok sam živjela vaš život na zemlji, ja sam imala spoznaju istine i samim tim komadić raja na zemlji. Zato vama, svojoj djeci, želim isto. Nebeski Otac želi čista srca, ispunjena spoznajom istine. Želi da ljubite sve one koje susrećete, jer ja ljubim svoga Sina u svima vama. To je početak spoznaje istine. Vama se nude mnoge lažne istine. Nadvladat ćete ih srcem, očišćenim postom, molitvom, pokorom i evanđeljem. To je jedina istina i to je istina koju vam je moj Sin ostavio. Ne trebate je puno razmatrati. Od vas se traži, kao što sam i ja radila, da ljubite i dajete. Djeco moja, ako ljubite, vaše srce će biti dom mome Sinu i meni, a riječi moga Sina vodilja u vašem životu. Djeco moja, poslužit ću se s vama, apostolima ljubavi, da pomognem svojoj djeci da spoznaju istinu. Djeco moja, ja sam uvijek molila za crkvu moga Sina, pa to isto molim i vas. Molite da vaši pastiri zasijaju ljubavlju moga Sina. Hvala vam.